Katehetski ured Splitsko-makarske nadbiskupije u suradnji sa srednjoškolskim vjeroučiteljima organizirao je u crkvi Gospo zdravlje u Splitu euharistijsko slavlje za splitske srednjoškolce i njihove profesore prigodom početka nove školske godine. Zanimalo nas je zašto su srednjoškolci upisali vjeronauk u školi. Vjeronauk nekako govori o Bogu i to sve, ta sva razmišljanja, svi ti osjećaje nekako nas potiču da idemo na vjeronauk, da nekako razmišljamo o sebi i drugima, da gledamo svijet nekako s druge strane. Zašto vi idete na vjeronauk? Ne znam. Osim za primit sakrament svete potvrde, još niste, jel tako? Ali dobro, što vas, evo nekako, koje teme vas najviše zanimaju obrađivati na vjeronauku? Pa iskreno ne zanima me ništa. Učim baš o vjeri, kako pokazati mladima da se bolje ponašaju i treba u našoj školi pogotovo treba dosta vjere, jer kroz vjeru mi možemo rasti i razmišljati o nekom drugom planu. I tako dosta o tome smo. I baš sad vodim jednu, ja ću voditi jednu temu. Naša, kako mi mladosti možemo doživjeti živog Isusa Krista. Kad ste vi osjetili duhovni poziv i kako su reagirali vaši roditelji? Ja sam osjetila duhovni poziv u petom osnovnom, nakon bratove smrti. I moji su roditelji u početku to teško doživljavali. I ja kad sam njima kazala ja želim u samostan, i oni su ono malo počeli razmišljati, jer sam ja po toj nakani za njih molila da oni to nekako osjete, taj poziv, da ja to želim, da se odupre i oni. Vjera daje, pomaže ljudima da vjeruju u ono da mogu nešto postići, zato jer životni ciljevi su pojedinačno ostvarenje na životnom putu, a krajnji cilj je obrazovanje. Ko je za vas Isus Krist? Isus Krist je za mene spasitelj i Bog koji pomaže ljudima i da im želi sve najbolje. Na svetoj misi koju je predvodio splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić sudjelovalo je oko 400 srednjoškolaca i njihovih profesora. Vjeroučitelji iz Srednje tehničke prometne škole u Splitu pripremili su svoje učenike za čitanje te prinos darova s molitvom vjernika. Molitve su bile izraz učeničkih potreba za Bogom u svakodnevnim izazovima kroz školsku godinu. Vjeroučiteljica sam već nekih, mislim, sada lijepih 17-18 godina. Pa uputila sam se tim putem, ja osobno prvenstveno iz ljubavi prema riječi, riječi pisanoj velikim slovom, dakle riječi Božjoj. Kako vrijeme odmiče, mogu reći da mi je sve ljepše u tome zvanju, jer je zaista izazovno. Koliko god je teško, toliko je lijepo, jer je to rad sa mladim ljudima koji vas uvijek iznova nadahnjuju i uvijek iznova potiču da mi prvo u sebi tražimo to za što smo im poslani. Pa ja sam vjeroučitelj već 24 godine i mogu reći da se situacija dosta promijenila zadnjih 10 godina. Naime, i u društvu i u medijima nije isto što je bilo prije 10 godina, pogotovo ne prije 20. Mladi su danas više izloženi različitim utjecajima, pogotovo liberalizma, relativizma i tako dalje. Tako da su izazovi vjeroučitelja danas, čini mi se, puno veći nego prije. Vjeroučitelji danas moraju puno više govoriti i na sociološkom i na filozofskom, pa i na normalnom i na vjeronaučnom planu, da bi mladima posvijestili vrijednosti koje naučava i crkva i vrijednosti obitelji, jer danas su nam obitelji itekako ugrožene razno raznim utjecajima, tako da mogao bih reći nije lako biti vjeroučitelj danas. Slavlje je svojim pjevanjem uveličao solinski Papa Ben s voditeljicom Majom Štrb. Riječi zahvale na kraju euharistijskog slavlja uputio je predstavnik katehetskog ureda Don Josip Periš. Izrazio je zadovoljstvo što su već niz godina ovom susretu domaćini Franjevci iz samostana i crkve Gospo zdravlja u Splitu, koji su i ovoga puta bili mladima na raspolaganju za svetu ispovijed te svima zaželio uspješnu školsku godinu.